U emisiji 5x5 pogledajte. Grad Bjelovar korak bliže realizaciji projekta Terme Bjelovar. Najavljena je sanacija jezera Orešije u Svetoj Nedelji. Dječji vrtić Lekenik proslavio 11. rođendan. Grad Bjelovar dobio je sufinanciranje za projekte izrada tehničke dokumentacije za korištenje geotermalne energije na području Velikoga Korenova i povećanje kapaciteta za proizvodnju geotermalne energije, infrastrukturni radovi na bušotini Korenovo. Što to znači za grad, pojasnio nam je gradonačelnik Bjelovara Dario Hrebak. Studijama koje je Hrvoje Požar prije nekoliko desetaka godina već provodio, dakle, Bjelovar je jedan od najpotentnijih gradova u Hrvatskoj po pitanju geotermalne energije. Ima ih još u Hrvatskoj, međutim, ni jedan drugi grad nije otišao tako daleko kao što je to učinio Bjelovar. Ako se ne varam, mi smo prvi grad u Hrvatskoj koji je dobio od Ministarstva zaštite okoliša i energetike dozvolu za istraživanje geotermalnog potencijala. Dakle, to nisam siguran da jedan grad ima tu dozvolu. Mi smo to dobili prije nekih godinu, godinu i pol. Sjećate se, ministar Ćorić je bio ovdje. To nam je tad bio uručio. Ne znam da li ko tad shvatio što će se zbog te dozvole dogoditi, ali u svakom slučaju danas imamo upravo konferenciju za medije na tu temu. Dakle, upravo s tom dozvolom, upravo sa dokumentacijom koju smo imali pripremljenu, mi smo se mogli javiti na natječaj Ministarstva regionalnog razvoja, ali koji financiraju Norveški, Islandski i Liechtenstein fond. To su takozvani EEA grantovi, dakle, gdje upravo te zemlje žele financirati neke druge vrste energenata, neke čišće oblike energije, i upravo su to obnovljivi izvori energije. Mi smo se javili na jedan dio tog natječaja gdje nam je odobrena dokumentacija oko 2 milijuna kuna vrijednosti. Dakle, mislim da je 85% bi mi trebali dobiti. Dakle, mi sad u ovoj fazi smo dobili odobren projekt. Ne znamo još točno koliko je financiranje, ali to je tako kod svakog europskog fonda. Međutim, u pravilu, u praksi uvijek bude da ono što ste zatražili, to i dobijete. Dakle, mi smo zatražili nešto više preko 2 milijuna, to će vam Kristina taj dio reći. Dakle, i taj projekt nam je odobren. Dakle, projekt dokumentacije dobili smo kasno navečer, odnosno kasno popodne, smo dobili u petak tu informaciju da nam je taj dio projekta odobren i tu smo već bili stvarno jako zadovoljni i sretni. I onda je došao, naravno, šok, a to je, dakle, 2-3 sata poslije toga, opet kasnije, u već sad i večernjim satima, smo dobili obavijest da nam je odobren i projekt gradnje bušotine vrijedan 25 milijuna kuna. Mi smo zatražili ukupno 10 milijuna kuna. Dakle, to je maksimum koji smo mogli dobiti u tim sredstvima. Međutim, mi već sad gledamo, i evo i danas smo imali već jutro kolegi, gdje u kojem smjeru pronaći ostalih 15 milijuna kuna. Sigurno da nećemo u potpunosti, jedan dio će ići iz gradskog proračuna, ali isto tako postoji neki drugi način kako možemo isfinancirati ovaj drugi dio. U svakom slučaju, ovaj projekt je ogroman po nekim našim procjenama. Kada bismo ga u potpunosti realizirali, on bi se isplatio u 5 do 8 godina po nekim našim procjenama. Dakle, bušotina je potencijala 4 megavata topline. To je prva takva bušotina koju bi jedan grad napravio u Hrvatskoj, baš doslovce grad. Naši partneri u projektu su naša tvrtka Terme Bjelovar, koja sad u potpunosti ispunjava svrhu. Ja se tu zahvaljujem direktorici tvrtke Alici Polović, koja inače ima posla i u gradskoj upravi, ali još je usput vodila i gradsko poduzeće. Mi ćemo ga u nekoj budućnosti morati i profesionalizirati. Dakle, morat ćemo tamo zaposliti neke ljude koji će raditi na tome, ali o tom potom, to nakon provođenja projekta, ne prije toga. Druga partner je, to će vam isto Kristina reći, je jedan islandski partner koji je isto bio dio sastavnog našeg projekta, naše aplikacije. I ono što je još jako bitno od mene za reći je to da projekt traje 24 mjeseca, ali mi ga planiramo, sad sam se čuo sa našim partnerima, profesorima s geotehničkog fakulteta, njihovim inženjerima i svim onima koji surađuju, njih deseta koji surađuju sa gradom Bjelovarom već
evo koliko već puno godina, pet godina otprilike. Dakle, brzo se mora potrošiti novac do kraja 2023. Naša procjena je da ćemo mi sa svim radovima, sa svim biti gotovi u jesen 2023. Dakle, vrlo, vrlo brzo, kroz godinu i pol dana. Kako je otprilike dinamika? Dinamika je sad sljedeća, ajmo reći da ćemo mi u idućih nekih mjesec dana bi trebali potpisati službeno ugovor. Nakon toga u ovoj godini će se raditi samo projektna dokumentacija vrijedna 2 milijuna kuna. Ta projektna dokumentacija će znači, dakle, mi smo sad u ovom trenutku u fazi izrade idejnog projekta. Do sad je sve grad Bjelovar plaćao što se tiče dokumentacije. U budući će, dakle, to plaćati se iz projekta. Nakon toga mi smo sad u fazi gdje ćemo ići na vidjeti da li je potrebna izrada procjene o potrebi procjeni, tako je, utjecaj na okoliš. To po nekim iskustvima bi trebala, ne bi trebala ići izgrađivati studiju, ali to će resorno ministarstvo odlučiti. Vjerujemo da će to doista biti i tako, s obzirom da se radi o području kojem se radi, tamo su praktički samo livade. Nakon toga idemo krajem ove godine u izradu glavnog projekta i recimo da ćemo tamo negdje u siječnju, veljači imati izrađen glavni projekt i naravno onda ide ishođenje građevinske dozvole. Nakon građevinske dozvole u početkom sljedeće godine išlo bi se sa javnom nabavu za izvođenje ovih radova i onda kreće ovaj dio projekta vrijedan 25 milijuna kuna. Svetonedeljsko jezero Orešje uz ribolov idealno je za obiteljsku šetnju ili vožnju biciklima. Uz jezero obitavaju sve vrste slatkovodnih ciprinidnih riba, a prevladavaju šaran, amur, štuka s muđisom. No uz svu njegovu neosporivu prirodnu ljepotu, jezero i prostor oko njega zahtijevaju sanaciju. Na posljednjem gradskome vijeću Svete Nedelje, zamjenik gradonačelnika Gabriel Dejak osvrnuo se na mogućnost njegove temeljite sanacije. Eto, što se tiče jezera Orešje, kao što znate, mi smo dugi niz godina protekli mandat vodili borbu da uopće se upišemo u nerazvrstanu cestu oko jezera Orešje. Prije nepunih dva mjeseca prijavili smo jezero Orešje, a ne samo jezero Orešje, nego i sve neke pješičko-biciklističke staze na području grada Svete Nedelje na europske fondove zelene infrastrukture. Postoje već jedan idejno rješenje za jezero Orešje, ali evo dozvolimo još nekoliko trenutaka pričekati da dobijemo povratnu informaciju kako stojimo sa aplikacijom na EU fondove. Projekt je vrijedan nekih 6 milijuna kuna i uz samo uređenje jezera ima i neke sportske rekreacijske zone. Kao što znate, tamo već postoji pump track i gledamo sada da ga i osvjetlimo putem nekih solarnih svjetiljki i upravo smo zatražili nekakve ponude, a imamo još nekih interesa s one strane Bestovja, gdje imamo inicijativu mjesnog odbora Bestovja da napravi jednu malu piknik zonu za svoje stanovnike. Mislim da je to dobra ideja, tu ćemo također sudjelovati kao grad, a i oni će se uključiti kao mjesni odbor i kroz neku radnu akciju. Isto tako, evo prije nekih 14 dana smo poslali još jedan, ja mislim, peti u nizu apel prema Hrvatskim vodama da krenemo u odmuljivanje samog jezera, obzirom da je dosta niski vodostaj i potencijalno nam prijeti i nekakva ekološka katastrofa i nije bilo dugo oborina. Dobili smo nekakvu povratnu informaciju da bi oni to, evo da postoji sad volja da nas uvrste u neki plan izvođenja radova, s tim da je tamo poprilično neriješeno imovinsko-pravni odnosi, tako da nekakvi njihov odgovor je da bi odmuljili onaj dio jezera koji je u državnom vlasništvu, za što im ne trebaju dozvole vlasnika, odnosno suvlasnika, a i razgovarali smo sa suvlasnom zajednicom, tako da ono, mislim da kod njih neće biti nikakvih prepreka, oni su dapače za to. I u budućnosti evo i gledamo da to jezero kad bi se odmuljilo i sigurno će se ići uređivati da bude jedan od, ajmo reći, turističkih magneta za
ja bih rekao, neki obiteljski turizam gdje ćete moći provesti neko dobro vrijeme u prirodi, vidjeti lijepu prirodu, podružiti se malo, imati nekakvih sportskih aktivnosti, tako da idemo ka tome korak po korak. Ne bi se htjeli zaletavati sad sa nekim projekcijama vremenskima. Malo su zastali svi ti europski fondovi, ne dobivamo feedback, nekako su se prolongirali termini koji su bili u startu najavljeni tamo negdje u 10. mjesecu kada smo ulazili u ovu novu europsku perspektivu zbog nekih događanja u vladi, ali evo, nadam se da ta događanja u vladi, odnosno u ministarstvu europskih fondova i regionalnog razvoja, neće spriječiti samo povlačenje sredstava. Mi se javljamo na šta god stignemo. Između ostalog, evo i danas smo dobili potvrdu od ministrice Tramišak, prošlo nam je financiranje geotermala, sad je i službeno potpisano od nje, tako da je to super informacija. Pokraj jezera Orješje također postoji geotermalni potencijal i evo, nadam se da će to što prije krenuti. Iznos je 335 tisuća eura, odnosno oko 2,3 miliona kuna, i sad je na nama da što prije raspišemo natječaj da bi što prije se krenulo u istraživanje. Kažem, Orješje je jedno od detektiranih točka s potencijalom, tako da ajmo step by step i siguran sam da ćemo realizirati projekt. I ove će godine općina Veliki Grđevac putem brojnih mjera pomoći mlade obitelji. Plan je tako primjerice financijski pomoći u uređenju ili kupnji nekretnine, te novčano darivati novorođenčad. Kada govorimo o mladim obiteljima i potporama za mlade obitelji na području općine Veliki Grđevac, ima tu nekoliko mjera, a jedna od njih je možda malo i ozbiljnija. Upravo je objavljen javni poziv mladim obiteljima da se jave svatko ko planira kupiti neku svoju vlastitu prvu nekretninu. Znači, općina će mu tu sufinancirati 15.000 kuna za tu mjeru. Ne? Isto tako, ako netko rekonstruira, obnavlja već neku postojeću, a da mu je to jedina nekretnina, tu izlazimo u susret sa 10.000 kuna. Do sada je to, evo, druga godina za redom gdje je ovaj javni poziv bio objavljen i interes je dosta velik. Tako da za prošlu godinu mislim da ukupno 26 poziva je realizirano po toj mjeri, i ove godine evo, već ima upita, tako da sad smo raspisali javni poziv. Iskreno se nadam da ćemo kvotu od 100.000 kuna predviđenu za to ispucati, jer smo prošle godine prebacili na 130.000. Znači, sredstava iz općinskog proračuna je izdvojeno za tu mjeru. To nije jedina mjera, znači, što se tiče mladih, sufinancira se ovoga boravak djece u dječjem vrtiću, kupuju se knjige, odnosno radne bilježnice i sav potreban pribor za boravak djece u školi. Znači, tu imamo i produženi dnevni boravak, što je u suradnji sa školom osigurala naša osnovna škola kroz jedan od fondova, i imamo tu još isto tako i darivanje djece za blagdane, odnosno za Uskrs, to je bilo nedavno, skromni paketići isto tako imamo i za Božić. Tako da dosta se polaže pažnje prema mladim obiteljima na području naše općine. Isto tako, što sam zaboravio reći, pomaže se mladim roditeljima koji imaju malu djecu, znači pomoć pri rođenju prvog i svakog sljedećeg djeteta. Tu smo povećali, znači, naknade, bila je 1.000 kuna, povećali smo to prošle godine još na 2.000. I svako za prvo dijete 2.000 kuna, za svako sljedeće je po 1.000 kuna više. Zapravo nije to ni previše ni premalo, to je nekakav simbolični dar.
ja vjerujem da radi tih novaca roditelji nemaju djecu, nije to prioritet, ali evo, kroz sve ove mjere, kroz cijelu godinu se nešto i nakupi ovoga sredstava i svakako je to, ja vjerujem, i poticaj da oni ostaju i da se doseljavaju na područje naše općine, što evo imamo zapravo ove godine jedan zaista lijep događaj. Dvije obitelji su se vratile u Veliki Grđevac, znači iz Zagreba, jedna ne znam, iz nekog Bjelovara možda ili tako nešto, ali evo, to nas veseli da su ljudi prepoznali nešto dobro u općini Veliki Grđevac. Svakako moramo spomenuti i to što će se povećati kapaciteti u dječjem vrtiću. Pa mi smo, evo, što se tiče dječjeg vrtića, već povećavali jedanput kapacitet sa 25 klinaca na 45 i evo, od jučer me veseli jedna vijest, zapravo predvidjeli smo ju još pred godinu dana, gdje smo išli u izradu dokumentacije, projekt izgradnje novog dječjeg vrtića sa jaslicama. Jučer je, evo, premijer Andrej Plenković najavio otvaranje natječaja u Ministarstvu obrazovanja, znači kroz Nacionalni plan oporavka i otpornosti, gdje će biti mogućnost se prijaviti na natječaj i izgraditi, koji ima plan, koji ima gotov projekt, dječji vrtić. Naš dječji vrtić će biti kapaciteta nešto više od 100 klinaca, dvije jasličke grupe i četiri ove veće od 3 godine do polaska u školu. Evo, svu potrebnu dokumentaciju imamo, sljedeći tjedan ćemo se prijaviti, iskreno se nadam da će to proći, s obzirom da smo računali da taj vrtić bude i energetski samoodrživ, tako da vodimo računa i o ekologiji i o samoodrživosti potrošnje električne energije i svega ostaloga. Evo, to je jedna nova priča, iskreno se nadam da će biti ovoga pozitivno odobrena. Dječji vrtić Lekenik proslavio je 11. rođendan. Velika je to stvar za općinu, ali i za njezine najmlađe stanovnike. Zbog potrebe za proširenjem kapaciteta mjesta u vrtiću, općini je u planu gradnja novoga. Općina je proslavila i svoj dan, a kako je bilo i što sve ima u planu, rekao nam je njezin načelnik Ivica Perović. Prošli tjedan obilježena je 11. obljetnica dječjeg vrtića Lekenik. Evo, važan datum i događaj za, naravno, svu djecu koja pohađaju, ali i naravno, evo, neki se prisjećaju koji su ga pohađali prije. Ovo je 11. obljetnica od kad je općina Lekenik preuzela ovaj vrtić. Prije toga je on bio u okviru SOS dječjeg sela Lekenik, odnosno SOS Hrvatske. I evo, mislim da su tu generacije djece prošle, ali naravno i odgojitelja koji su evo zaista pružili i odgoj i skrb mnogobrojnoj djeci koja evo trenutno negdje 88 djece pohađa vrtić, koji je zaista po svim pedagoškim standardima imaju uvjete za pohađanje što se tiče broja djece u skupinama, ali što se tiče i prehrane i svega onog što je bitno za rad u dječjem vrtiću. Kada pričamo o vrtićima, planom je izgraditi još jedan. Plan je, općina Lekenik planira izgraditi novi vrtić, to je vrtić koji bi imao kapacitet oko 150 djece koji mogao bi primiti sa jednom malom dvoranom za tjelovježbu. Očekujemo raspisivanje natječaja iz novog programskog razdoblja mehanizma za oporavak koji evo, je za neke segmente raspisan, ovo još nije, imamo sve spremno, imamo spremno građevinsku dozvolu, zemljište i evo, raspisivanje natječaja i prolazak na tom natječaju je nešto što bi nam izuzetno puno značilo, tako da bismo u naredne dvije godine, evo ja sam uvjeren, taj projekt mogli provesti i imati novi vrtić koji evo, prema novim procjenama je vrijednost negdje oko 25 milijuna kuna kako su cijene sveg danas otišle. Kada pričamo o pozitivnim stvarima u općini, pozitivno je bilo i obilježavanje vašeg dana općine.
Pa kako je bilo? Ma apsolutno lijepo. Svake godine kad je dan općine, to je lijepo. Dvije godine nismo slavili dan općine. Nakon dvije godine dovesti ljude, kulturno-umjetnička društva, djecu i poslije toga imati nastup grupe koja evo do kasne sate, tako kažem, evo napokon i nakon svih epidemioloških ukidanja epidemioloških mjera može zabaviti ljude. Evo, nešto što nas je razveselilo, ljudi su mogli popričati, razgovarati, družiti se, a mislim da im je to jako nedostajalo. Kada pričamo o planovima za ovu godinu, koji su to možda neki kapitalni projekti, veliki planovi, što ćete sve napraviti kroz ovu godinu? Pa evo, završetak Hrvatskog doma je jedan od kapitalnih projekata koje završavamo. Planiramo do kraja godine u suradnji sa Privredom Petrinja imati potrebnu svu dokumentaciju za aplikaciju aglomeracije Lekenik. To je projekt koji obuhvaća izgradnju vodovoda i kanalizacije, možemo reći skoro na cijelom području općine Lekenik, modernizaciju nekoliko cesta, nogostupa, ali isto tako prijavili smo neke projekte na Fond solidarnosti što se tiče sanacije prometnica, ali isto tako imamo neke objekte koje moramo i rušiti, tako da evo to su sredstva koja isto tako očekujemo i povrat sredstava koje su uložena u vatrogasce koji su evo bili izuzetno aktivni prošle godine nakon potresa, ali tu su uložena znatna sredstva.